Zagrebu na svjetskom juniorskom. Tako da je isto jedan od onih koji su tek prešli u seniorsku kategoriju. Da, inače je osvojio i svoje prvo postolje, srebrnu medalju u Rigu na jednom natjecanju Volvo Cup i tomu na neki način daje optimizam da bi mogao napredovati u svoje karijere. Dakle, još jedan od tih mladića. Trostruki aksel u kombinaciji sa dvostrukim salhovom koji je trebao biti trostruki. Trostruki flip. I was burned by the sun, said goodbye to the sea. When I saw you were losing your love for me, your eyes told the tale, a wound that still raw, as I watched you trostruki loop. Trostruki luk u kombinaciji sa dvostrukim tulupom. Bojim se da ne bude ostao na istoj poziciji. Premalo je kombinacija sa dva trostruka skoka. Da, premalo teških ovih skokova. Ono što je napravio u prvom dijelu kojeg smo gledali, makar i Hnjato. Trostruki Rieberger. Velika je razlika između kratkog i slobodnog programa. Duplo više elemenata ima i duplo dulje traje cijeli program. Tako da su velike razlike kod nekih klizača. Da, duplo je više bodova u igri praktički, jer za jedan kratki program može se dobiti 70-80 bodova, za slobodni 130, i praktički to 2/3 ukupnih bodova. I tu treba biti zaista pravi i izdržati do kraja cijelo to natjecanje, pogotovo ove zadnje 2 minute znaju biti kritične. Pa da, tu se ponovno vidi ta razlika koliko u stvari jedan četverostruki, trostruki skok vrijedi u odnosu na kratki program i u odnosu na piruete i korake. U kratkom imamo 3 skoka, a u slobodno ovisi od kategorije do kategorije 7 ili 8. I zbog toga je tolika razlika u bodovima. Sad smo vidjeli grešku, mjesto trostruka kakšla samo jednostruki. Tako da možemo očekivati veliki pad u rezultatu. Kombinirana pirueta. Ponovno tu greškica kod promjene noge, što će suci ocijeniti u drugoj ocjeni. Da, da, lako je izvesti kratki program, mislim lako, nije ni to baš najjednostavnije, ali sada kad to treba biti u ovoj duploj varijanti, onda dolazi do izražaja razlika u tim kvalitetama klizača. Gorodnicki će pasti vjerojatno. Vidjet ćemo kako će se to odraziti na njegov nastup. Inače, njegov osobni rekord je 205 bodova. Negdje na toj razini, ako i napravi ovdje, to je ostvario u Ljubljani, neće mu biti dovoljno čak ni za prva 3 mjesta.
Inače je bio i peti na Dennis Ten memorialu. Nažalost, za one koje ne znamo, moramo reći da je taj jedan fantastičan klizač koji je dolazio puno puta u Zagreb u tom sportu, ovdje bio žrtva tragične pljačke u Kazahstanu i preminio od posljedica toga, i zbog toga je u njegovu čast napravljeno jedno natjecanje u njegovom gradu. Da, njegova mama je htjela da jednostavno uspomena na njega zaživi, tako da je ove godine organizirano to natjecanje koje je bilo na vrlo, vrlo visokom nivou, no za sada su natjecatelji bili uglavnom iz Rusije i okolnih zemalja tog područja, no vjerujem da će zaživjeti na međunarodnoj razini. Da, na tom natjecanju je bio i ovdje prisutni Marke Gorodnicki, osvojio je peto mjesto. Inače, on je rođen u Kanadi, dakle još jedan iz tog dijela priče o treniranju na sjevernoameričkom kontinentu. Treneri su mu Andrej Berezincev, Inga Zuseb, i da vidimo što će sada suci odlučiti, gdje će ga svrstati, na koju poziciju. Podsjećamo, Makar Ignjatov od iz Rusije, 229,22 boda. Daniel Jan, također Rus, onaj mladić, 16-godišnjak je na drugom mjestu. Adam Siao Himfa iz Francuske je na trećoj poziciji. Najbolji slobodni program, gledajući samo ovo današnje ostvarenje, po ocjenama sudaca ima Ignjatov, dok je Daniel Jan i tu drugi. Mark Gorodnicki iz Izraela ima ukupno 200,71 bod. Da, to je veliki pad za Gorodnickog. Na sedmo mjesto samo Daniel Samohin iz Izraela, iz ovih grupa koje smo gledali, je iza njega. Izraelci su dosta pali u tom slobodnom dijelu.